Hvaljeni si Marija, dragi prijatelji. Evo nas ponovno u emisiji Novo srce. Sve vas srdačno pozdravljam i radujem se ovom novom susretu. Na osobit način drago mi je da u ovoj emisiji mogu ugostiti mog prijatelja, kantautora duhovnih glazbi našeg Luku Balvana. Luka, dobrodošao. Drago mi je da si evo tu s nama. Hvala, dragi Ivane. Pozdrav svim gledateljima Laudato televizije i posebne emisije Novo srce. Evo, prvi puta sam danas ovdje u studiju i ugodno se osjećam i hvala na pozivu. Evo, radujem se da možemo stvarno podijeliti ovo vrijeme i ono iskustvo koje je isto tako bitno, tvoje iskustvo. Pa možeš se evo ukratko na početku malo i predstaviti, iako ljudi te poznaju, malo nešto evo o sebi. Evo, jedna kratka crtica. Rođen sam u Banja Luci, Bosna i Hercegovina. Mama porijeklom sa Širokog Brijega, Hercegovina, tata iz Bosne, pa smo mi ono djeca bili ono i između BiH. Četiri sestre i ja. Nakon dolaska moje najstarije sestre na studiju u Zagreb, na Filozofski fakultet gdje je studirala i završila studij, ja sam došao nakon nje na njezin poticaj na jednu duhovnu obnovu kod profesora Tomislava Ivančića u četvrtom srednje kad sam bio, to je bila 1986. godina. I na toj duhovnoj obnovi sam evo baš posebno doživio duhovnu glazbu, snagu duhovne pjesme. U mojoj župi Svetog Antuna Padovanskog u Banja Luci, časna sestra je ono klasično na orguljama pjevala. Pjevala sam u zboru i u osnovnoj i srednjoj školi. I to je za mene bilo nešto novo jer sam ja imao i bend cijelu srednju školu i kad sam čuo tako pjesme aranžirane, rekao bih, sa drugim instrumentima, osim ne samo sa orguljama, nego i sa gitarama, klavijaturama, flautama, ja bih rekao nekako da je Bog kroz glazbu ušao u moj život, živi Bog. I onda je to nekako bio poticaj da krenem u tom smjeru, da jednostavno iz one tradicije u kojoj sam do tada živio prihvatim Boga kao živoga u svom životu, da mu dopustim da me mijenja, da mijenja moj život. I onda odlučujem nakon srednje škole doći u Zagreb. Došao sam u Zagreb, nastavio studij, završio studij. I evo, oženio se sretno, imam suprugu i dvije kćerke. Živimo u Zagrebu, na Knežiji, u župi Marija Pomoćnica. Prije sam dosta intenzivno ono, i počeo snimati pjesme, a evo, zadnjih godina ne toliko. Najčešće vremena provodim kuću susreta Tabor u Samoboru i kad stignem, barem jednom mjesečno, i to je evo, nekako kratki rezime. Uglavnom, evo, duhovna pjesma, duhovna glazba, preko koje je živi Bog ušao u moj život i počeo me mijenjati. Dan danas me mijenja. Nastavim da mene mijenja. Kad se ja mijenjam, onda se mijenjaju svi drugi oko mene. Evo, tako. Evo, vjerujem da i one tvoje pjesme koje su i poznate govore upravo o tom iskustvu. Svakako, evo, dotaknut ćemo jednu posebnu. Znači, Gospodine pastir moj, vjerujem da mnogi to i pjevaju i da tu doživljavaju zapravo ono iskustvo Gospodina koji prati, koji čuva naš život i tako. Vjerujem da je i to negdje tvoje iskustvo i da si tu s tom pjesmom zapravo i započeo možda aktivnije, da, možda i baviti se duhovnom glazbom. To je bio početak, rekao bih, negdje. Ja sam bio u studentskom domu Stjepan Radić na Savi u Zagrebu za vrijeme studija. Počeo sam tada aktivno svirati u župi Svetog Marka Križičanina u Selskoj u Zagrebu i intenzivno sam u to vrijeme čitao Sveto pismo, Stari zavjet, Novi zavjet, posebno knjigu psalama koja me nekako jako dotakla, možda i zbog tog nekako pjesničkog pristupa i posebno David koji je napisao jako puno psalama u knjizi psalama, kralj David, i taj njegov psalam 23 me baš nekako dotaknuo jer sam bio u toj nekoj posebnoj fazi osobnog svog života, rekao bih čak u prekretnici nekoj, gdje sam ono došao pred jedan zid i nekako razmišljao biti s Bogom, biti bez Boga, kako živjeti, ne znam. I baš onaj dio u tom psalmu u kojem David piše pa da mi dolinom smrti proći, ja sam to doslovno shvatio da mi je proći dolinom problema u životu, ma ne znam kakvih teškoća, nedaća u mom životu, ma neću se bojati jer znam da je Bog sa mnom, Bog Otac i Sin i Duh Sveti, Sveto Trojstvo, da će ono biti uvijek sa mnom. I to se evo, nakon toliko godina, to je bilo evo krajem 80. godina i dan danas, prošlo je skoro 30 godina i dalje te riječi stoje, nekako zapisane su u moje srce i to je bio taj početak da zaista kad gledam unatrag zadnjih tih 30 godina pa i svoj život od svog začeća, rođenja pa do danas,
Bog je uvijek bio sa mnom, nikad me nije ostavio i zaista kad sam mu predao sebe, nekako rekao bih, svoj život, svoju prošlost, sadašnjost i budućnost, on je uvijek bio tu i on uvijek je tu. Evo, vjerujem da u toj pjesmi na osobit način možemo doživjeti ovo upravo što si govorio, pa možemo i čuti tu pjesmu. Evo, možemo i zajedno zapjevati. Gospodine, ti si pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim ti mi daješ odmora. Na vrutke me tiha ne vodiš i krijepiš dušu moju. Stazama pravim ti me upravljaš, radi imena svojega. Pa da mi je i dolino smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče, Oče, Oče moj. Pa da mi je i dolino smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče, tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Trpezu preda mnom prostireš, pred oči ljudima svim. Ulje mi glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U tvome ću domu prebivati kroz dane mnoge. Pa da mi je i dolino smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče, Oče, Oče moj. Pa da mi je i dolino smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče, tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Hvala lijepa, Luka. Koliko si puta pjesmu ovu pjevao i gdje si sve pjevao ovu pjesmu? Pa ja mislim preko 1000 puta najmanje da sam otpjevao pjesmu. I zanimljivo je, nekad čovjek misli da može dosaditi neki tekst ili neka pjesma koju je otpjevao više puta i tako, ali mislim, ako je pjesma protkana, rekao bih, Duhom Svetim, onda, posebno ako je to sveti tekst, ako bi rekao, iz Svetog pisma, iz Biblije, koji stvarno vječno živi, i to je ono baš, evo, i nakon više od 2000 godina i kršćanstva i dolaska Isusa na zemlju i u moj život, jednostavno, evo, sveta riječ živi. I svaki puta kad je pjevam, nastavim je pjevati nekako kao da je prvi puta pjevam. Pjevao sam pjesmu u mnogo gradova, u mnogo zemalja, od Hrvatske, Bosne i Hercegovine, pa do naše dijaspore. Kad sam krenuo, evo, promovirati duhovne pjesme po cijelom svijetu, od Kanade, Amerike, Australije, po našim misijama. I zaista, evo, posebno su me dojmili ona mjesta i oni gradovi gdje je prvi puta došla, rekao bi, duhovna pjesma. Gdje ljudi nisu imali prilike prije toga čuti uopće da postoji duhovna pjesma. To je i mene samoga nekako dotaklo kad sam otkrio ja duhovnu pjesmu. I to je, evo, i svaki puta kažem taj psalam 23, Gospodine, ti si pastir moj. Posebno ima jedan detalj, mogu reći gledateljima Laudata, ekskluzivnoj emisiji Novo srce. Jedan detalj koji možda sam jednom spomenuo, ali ja sam samo jednu riječ promijenio u tekstu kad sam radio glazbu za taj psalam. Ja sam promijenio riječ dušmanima. To je prezo predavno, prostireš pred oči dušmanima mojim.
Ja sam samo promijenio tu jednu riječ i stavio sam ljudima svim. Jer mislim da jednostavno trebamo, bez obzira kakvi smo, trebamo prvenstveno gledati jedni druge kao ljude, kao osobe u tom nekom smislu i to mi nekako, ta mi je promjena nekako legla i evo tako i nastala sa tom samom jednom riječi. Izbacio sam riječ dušmani. Ne sviđa mi se ta riječ dušmani. Tako da ljudima mi je nekako lijepo, bliže. Evo, to je ta pjesnička sloboda, ali vjerujem evo, da zapravo onaj duh koji prati evo, tu pjesmu, da to i dan danas evo, ljudi vole pjevati. Baš mi je drago evo, da si na neki način s tom pjesmom započeo, jer i tebi ona značila znači, od samog početka, kao što si rekao. I vjerujem da si zapravo tu i otkrio onda i možda i svoj životni put na neki način, jer si onda krenuo jel, da, s pjesmom i to je označilo i tvoj život svakako. Pa to je bila neka odluka. Ja sam bio pred kraj studija i jednostavno mene je toliko dotakla duhovna pjesma, duhovna glazba, da sam ja to htio svima prenijeti. Jer obično kad čovjek doživi nekako to obraćenje svog života i sve, onda to želi svima podijeliti, nešto lijepo, jednu radosnu vijest koju sam ja doživio, želim to sa svima oko sebe podijeliti. Tako da sam nekad možda malo i bio čudan nekim ljudima u tom ushićenju, kako bi rekao nekako. To ja kažem, ono ima zaljubljenost, ona i ljubav u životu. Ako gledam recimo na moj brak u kojem sam 11 godina, imamo dvije prekrasne kćerke, supruga i ja, kažem, postoji jedno vrijeme zaljubljenosti početno i onda vrijeme ljubavi. Ljubav koja je odluka. A tako gledam i ovaj nekako duhovni život. Kad čovjek spozna živoga Boga u svom životu, onaj početni taj zanos, ja to nekako nazivam zaljubljivanje, a onda kad čovjek krene zaista ono praktično živjeti svoju vjeru, onda ulazi u tu ljubav prema Bogu, u tu jednu odluku za Boga, s Bogom, u Bogu, biti s Bogom. I onda to onda mijenja moj život. I definitivno nakon evo skoro 30 godina tog duhovnog puta uvijek dolazim do spoznaje da se ja moram mijenjati. I kad vidim nekad kad je u mom životu nekako neke stvari ne idu i sve, i onda se nekad ljutim na druge, oko sebe i tako, uvijek ponovno se vratim na tu spoznaju da se ja moram mijenjati. I baš u toj fazi kad sam i otkrio knjigu Psalam i taj psalam, ja sam jednostavno ono stvarno često znao otići u kapelu Corpus Domini u Zagrebu. To je jedna kapela koja je, u kojoj je izloženo presveto negdje ujutro od 8 sati pa do 5 popodne svaki dan. I inače volim ono Presveti Otac i Sakrament, volim biti na klanjanju, volim na taboru kad je klanjanje, obično za vrijeme duhovne obnove, svako večer je klanjanje. To mi je nekako posebno jedan trenutak, rekao bih, bliskosti s Bogom, gdje mu ja mogu u tišini svoga srca predati sve svoj život, sve ono što me muči, sve svoje radosti koje nosim u sebi. Ja jednostavno u jednom trenutku sam, kako sam živio u studentskom domu Stjepan Radić u to vrijeme, a ta kapelica je blizu, često sam znao prošetati 15 minuta do kapelice kad sam mogao, kad sam imao vremena, kad nije bilo predavanje ispita i onda sam znao baš Bogu reći, Bože, pa ja bi ovo svima dao, nekako tu duhovnu, tu podijelio radosti, svima tu radost s duhovnom pjesmom, duhovnom glazbom. I jednostavno sam, to je bio kraj mog studija strojarstva i brodogradnje, apsolvent sam bio, trebalo mi još 2 godine negdje da završim i jednostavno ljubav prema duhovnoj glazbi, prema tom nekako pozivu, osjetio sam taj poziv da pronesem duhovnu pjesmu po cijelom svijetu. Nisam uopće znao gdje, što, kako i tako, ali sam jednostavno u dubini srca čuo Božji glas, evo tako bi mogao nekako reći, jednu sigurnost. Ostavi sve i kreni, samo to čini. Recimo, nekako kao apostola, recimo, promicati tu duhovnu glazbu, duhovnu pjesmu. Ja sam takav mir doživio u svome srcu. Onaj mir kad Isus u evanđelju kaže mirom svoj ostavljam, mirom svoj dajem. I taj mir sam ja doživio u svome srcu i sigurnost da ja to trebam činiti, da ja to trebam raditi. Onda sam sve ostavio i počeo to raditi po cijelom svijetu i tako 20 godina sam to radio. A onda me još nešto mučilo. Bog je ono nekako, sam rekao, pa ono, ja sam bio uvijek odličan učenik i u osnovnoj i srednjoj školi i na faksu i sve. Volio bih ipak završiti faks, ako sam ga upisao, nekako ja nekako komuniciram tako u osnovnoj molitvi s Isusom. A on kaže, meni doće vrijeme i zato, ma ne, boj se, pa stićeš ti i to. Uglavnom, ja sam danas i doktorirao prije 2 godine. Da, tako da, kako su to putevi, doista čudesni. I to ono, stvarno, ono, bez problema. Hoću reći da Bog, ako je neko nešto njegov plan, da onda on pronađe način
kako da se poslože stvari u mom životu, da ja budem iznutra radostan i smiren ako radim neku Božju stvar za Boga. Evo ovo što si rekao, da baš taj jedan početak suradnje, recimo, i koliko puta vjerojatno si bio na duhovnim obnovama, ali si i evo animirao svojom pjesmom i to. Koliko je to evo tebi osobno značilo, recimo susretao si puno ljudi koji su bili na duhovnim obnovama, koji su možda evo i oni sami po prvi puta doživjeli taj susret sa živim Bogom, pa si vjerojatno tu mogao i podijeliti svoje iskustva i svoje svjedočanstvo i više puta evo i u samoj kući susreta Tabor. Vidio sam koliko je ljudima recimo važno takvo jedno svjedočanstvo, evo ovo što si govorio, ali svakako i povezano i naravno s obitelji, s životom danas, konkretnim, znači posao i tako. Evo, koliko je to bilo? Pa ja jednostavno, evo, rekao bih nekako na početku vezano za ovu temu, da kad Isus ono rekao, tko svaki dan ne uzme svoj križ i ne slijedi me, ne može biti moj učenik. I tako i dan danas. Znači, ja sam prošao otprilike, recimo, najmanje preko 500 duhovnih obnova, što recimo jedna prosječna osoba koja živi neki kršćanski život ne prođe toliko. Ja sam zbog glazbe, zato što recimo glazbeno animiram, pratim duhovne obnove, mnoge svećenike, mnoge biskupe, sam dobrim dijelom zbog toga bio na mnogo duhovnih obnova. I jednostavno, kažem, ponovno se vraćam u tu spoznaju da svaki dan treba uzeti svoj križ i slijediti Isusa. I ja sam svaki dan, ja tako barem osobno doživljavam, na jednom novom početku. I bez obzira da ja sad pričam okolo, da sam, ne znam, na toliko duhovne obnova bio, seminara, ma ništa to ne vrijedi u mom osobnom životu ako ja to ne živim. I nije po meni smisao duhovne obnove doći vikendom na duhovnu obnovu, super se osjećati, ono, rekli bi Amerikanci, high, i onda dođe ponedjeljak i onda si down, mislim, onda padneš, nego tek onda počinje duhovna obnova, tek onda počinje život, tek pravi život, ukorak nekako s Bogom. A posebno, evo kažem, ono, sakramentalni život, čitanje Svetog pisma i te neke stvari. Evo, možda upravo ovo što si rekao, evo, znači, nakon duhovne obnove, to isto znamo često čuti mnogi koji evo, vode duhovne obnove, uvijek se to i kaže. Znači, ovo je doista jedno milosno vrijeme, ali je i to jedan početak kada će se evo, sve ono što smo doživjeli, čuli, jednostavno pretočili sada u konkretan život. Evo, ti si tu isto, znači, kroz obitelj, kroz posao. Znači, koliko tu u svijetu u kojem živiš, evo, možeš na taj način posvjedočiti ovo što kao kršćan, kao vjernik živiš? Pa ja osobno, ako gledam, recimo, ja radim u jednoj velikoj tvrtki u Zagrebu i kad gledam svoju obitelj, život u obitelji, jednostavno nastavim živjeti vjeru, nastavim živjeti posebno ove najveće dvije zapovjedi. Ljubi Boga svim srcem, svojom dušom, svojom snagom, svojom dušom, svojom i drugoga kao samoga sebe. To mi je neki orijentir, recimo. Orijentir mi je ono znat reći oprosti u životu. Orijentir mi je znat reći hvala kad mi se nešto lijepo dogodi, kad mi nešto lijepo učini. Orijentir su mi neke sitnice, neke vrlo male sitnice koje za mene osobno čine cijeli moj život. I jednostavno, stalna ta promjena moga srca unutar moje obitelji, unutar mog radnog mjesta, gdje ja isto tako mislim da treba nekako živjeti vjeru, ne mora to nekako majstralno, tako bi rekao, ako neko pjesnički pokazivate da si ti vjernik, da si ti kršćanin. Najviše djelima, evo, i ponovno se vraćam na Svetog Benedikta i njegovo načelo koje je bilo ono godinama, moli, radi, ora et labora. Znači, ono, moliti i raditi i djelima svojim radom pokazati da živiš vjeru. A danas živjeti vjeru, ako govorimo recimo o suvremenom svijetu, na ovom poslu gdje ja jesam i u obitelji, nije lako. Nije lako, evo. Vjerojatno je puno izazova, puno različitih, evo, da, i poteškoća na koje čovjek nailazi. Jel? Puno se nudi neki instant stvari, rekao bih tako, koje su prolazne, koje su... A graditi nešto... Treba tu strpljenja, treba truda da čovjek nešto gradi, ciglu po ciglu, kako bi rekao. Tako da, često se sjetim putovanja sa pokojnim fra Zvezdanom Linićem, s kojim sam imao tu milost. Evo, Bog mi je dao tu milost da sam ga često pratio na putovanjima izvan Hrvatske. Zajedno smo putovali i upravo sam vidio i po njegovom životu nekako
tu jednostavnost i pristupačnost sa svim ljudima i koji idu u crkvu i koji ne idu u crkvu. Postavljati se prema čovjeku kao prema čovjeku, kao prema osobi, on je baš bio takav. Puno sam stvari evo, imao priliku od njega naučiti kako evo, se postaviti. Kad si spomenuo Patra Zvijezdana, svakako mislio sam baš i taj jedan dio, jer je to isto jedan važan dio u tvom životu, a nekako kroz to iskustvo upravo koje si imao s njim, znači dok ste ovo išli možda zajedno i na duhovnim obnovama, ali i u kući susreta Tabor, evo, kako si na neki način tu onda doživio to poslanje. S jedne strane, znači poslanje u evangelizaciji, jer zapravo i kroz pjesmu i kroz taj tvoj navještaj u pjesmi i te kako sudjeluješ onda u toj evangelizaciji. Evo, i vjerujem da je i to iskustvo suradnje s Frazvijezdanom tebi osobno isto tako bilo nešto što gdje si mogao evo i kroz svoju pjesmu i posvjedočiti i svojim životom ono što evo što si živio, što živiš kao vjernik. Pa mogao bih reći recimo baš posebno milosno vrijeme doživljavam od tih zadnjih 30 godina kad sam otkrio rekao bih živoga Boga u svom životu na početcima sa profesorom Tomislavom Ivančićem kojeg sam pratio godinama. I nakon toga fra Zvijezdana Linića, kojeg sam upoznao krajem 80. godine, 89. godine, išao sam na studentski vjeronauk koji je on vodio gore na Kaptolu 9 u Zagrebu. I to su bili neki početci, moje otkrivanje. Jednostavno sam vidio da jednostavno se glazba i pjesma uklapa sa nagovorom, sa riječju, sa propovjedi. I jako mi je važno, recimo, kad dođem u neku župu, i to često znam reći, recimo puno sam putovao, bio sam mnogo župa i gradova. Jako je bitno ozvučenje. Osobno, evo, to mogu reći sad, evo, i evo, tu smo na Laudato televiziji gdje, vjerujem, svi znaju koliko je bitno čuti riječ, čuti riječ. Ovdje imamo priliku i vizualno, recimo, da gledatelji dožive nas vizualno i ono što govorimo, ali posebno isto tako čuti riječ. Zato kažem, jako mi je važno bilo kad sam putovao i sa fra Zvijezdanom Linićem, kad su ljudi, vidio sam koliko je ljudima značilo da čuju riječ, Božju riječ, navještenu njima u tom trenutku. A s druge strane, duhovna glazba i duhovna pjesma je bila sastavnica, poveznica s tom riječi. I čak je bilo nekad nekih prilika kad jednostavno toliko smo se bili sinkronizirali fra Zvijezdan i ja da jednostavno je išlo jedno za drugim, ono, bez ikakvih dogovora, bez ikakvih planova. Znali smo se pomoliti uvijek prije i onda Bogu smo prepuštali da Bog vodi u biti, da Isus vodi duhovnu obnovu, seminar. I jednostavno je to, čudesa su bila. Evo, stvarno kažem, ja sam imao priliku vidjeti svojim očima fizička ozdravljenja ljudi. Ali posebno za mene, evo, osobno, kad čovjek ozdravi psihički, kad čovjek ozdravi duševno, kad čovjek, to su velike isto stvari koje se ne vide, rekao bih, nekako vizualno u prvom trenutku, ali nose trajne pozitivne posljedice u životu. To je ta promjena srca, zapravo promjena srca. Života, jer puno puta evo, vidimo koliko je to zapravo i važno, jer ljudi na duhovnim obnovama mogu doživjeti upravo tu promjenu srca. Kroz, naravno, i ono što je i sakramentalni dio, na osobit način sakrament pomirenja, ali svakako i tu riječ koju slušaju, riječ koja dopire do njihovih srdaca. Evo, ima ona pjesma koja je isto tako, vjerujem, važna i tebi osobno, ali i mnogi je znaju i mnogi tu pjesmu vole čuti. Ne boj se jer ja sam s tobom. Pa evo, možemo čuti tu pjesmu pa ćeš nam malo i reći evo nešto o njoj, jer mislim da je to isto zanimljivo našim gledateljima. Može. Ne boj se jer ja sam s tobom, da te čuvam od svakoga zla. Ne boj se, jer ja sam s tobom, da ti dajem miran san. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Ne boj se, jer ja
sam s tobom, ja sam te otkupio. Ne boj se, jer ja sam s tobom, imenom sam te zazvao, jer moja ljubav je istina, moja ljubav liči srca slomljena, jer moja ljubav je istina, moja ljubav liči srca slomljena. Prekrasna pjesma, pa nekako mislim, evo i u ovoj godini milosrđa, mislim, ova pjesma puno toga govori, baš to slomljeno srce, ali ljubav Božja koja liječi to. Kako je evo nastala, kako je evo tebi ova pjesma, da tako kažem, došla u tvoje da. Srce? To su bili isto počeci, rekao bih, mog obraćanja Bogu koje traje dan danas. I jednostavno to intenzivno čitanje Svetog pisma, Biblije, tekstova, i posebno me dotakla knjiga proroka Izaije, gdje on u jednom dijelu ono piše: ne boj se, ja sam te otkupio. Jednostavno, kad sam bio u nekim prijelomnicama često u životu, nekako ljudi koji pišu pjesme to znaju, taj trenutak, onda često na papir stave svoje osjećaje, svoje nekako iskustvo ili pretoče kasnije u glazbu, neku melodiju. Tako ja isto često u životu, kad sam bio u nekim posebnim trenucima mog života, znao sam se intenzivnije uključiti u molitvu, dublje, rekao bih, nekako moliti, više, češće, čitati češće Sveto pismo, i onda me dotakla ta riječ: ne boj se, a i čuo sam jednu priču, nisam sad to brojao, da postoji riječ ne boj se u Bibliji 365 puta koja se ponavlja, i onda to ima nekako poruku za svaki dan u godini, da nam Bog govori ove godini milosrđa. Da nam Bog govori: ne boj se, ja sam s tobom, ja sam s tvojom obitelji, ja sam s tobom na poslu, ja sam s tobom u problemima, u brigama, u teškoćama, u tvojim nekim odlukama životnim. I tako ja to nekako doživljavam. I tako sam doživio tu pjesmu. Onda sam napisao taj tekst i uglazbio tu pjesmu. Isto sam je preko 1000 puta barem sigurno otpjevao. Ali svaki puta kad je pjevam, evo i sad u studiju Laudato televizije, on nekako mi je kao da je prvi puta pjevam. I to je poruka i gledateljima Laudato televizije i gledatelja emisije Novo srce. Stvarno, evo, Bog je s nama. Nije lako. Nije lako. Ja sam sebe moram korigirati svaki dan. Ali evo, Bog mi da milost tu nekako. Kad se pokajam za svoje grijehe, kad povrijedim suprugu, kad povrijedim nekog drugog čovjeka, na kolegu, kolegicu, na poslu, nastavim se pokajati, nastavim biti iskren i reći: zabrljao sam stvarno, nisam baš bio dobar i ne znam, pogriješio sam, bio sam preuzetan ili ne znam kakav. Jednostavno, evo, Bog daje tu milost, evo, i po rukama svećenika po sakramentu ispovjedi, da doživim ono radost nakon te ispovjedi. Za mene je ispovjed ono, kad sam ja pun radosti nakon nje, kad nisam još više u depresiji, rekao bi, nekako samo sažaljenju, nego kad osjetim radost u svome srcu. I to je ono što me pokreće. I ove riječi pjesme Ne boj se. Evo, hvala ti baš što se evo i to spomenuo, jer doista u godini milosrđa nije samo na neki način poziv da razmatramo Božje milosrđe, nego da to milosrđe zapravo zahvati naš život i da mi evo konkretno budemo milosrdni jedni prema drugima. I evo, vjerujem da je zapravo i to i smisao slavlja općenito ove godine milosrđa, kako bi se na neki način i ostvarilo ono što Isus kaže: budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. Pa evo, ti si i otac obitelji. Znači, iz te strane, evo, kako vidiš zapravo taj poziv, svoj poziv u smislu evo obiteljskog života i evo svakako svjedočanstva vjere u obiteljskom životu? Danas biti u kršćanskoj obitelji, živjeti recimo vjeru u kršćanskoj obitelji, opet nekako ponavljam, nije lako, ali jednostavno evo nastojimo i supruga i ja i djeca živjeti nekako taj kršćanski život. Redovito se molimo svaki dan, ujutro prije spavanja, prije jela. To su neki sitni detalji, rekao bih neki ti kraći intervali, da samo posvistimo da je Bog tu, da je On s nama. Osobno mislim da ne treba pretjerivati u nekim stvarima.
ako dijete ono nekako, ja gledam kao roditelj, mu ostane ono nekako utisnuto u srcu da je Bog s njim. Kroz cijeli život i kroz njegovo odrastanje i sve, to je velika nekako onda, velika snaga i velika poruka koja je ostala recimo u tom mom nekako roditeljskom prenošenju tih nekih životnih vrijednosti, pravih vrijednosti. Osobno mislim, kažem, da ne treba ništa pretjerivati, ali mi nastojimo evo ići nedjeljom na mise, redovito, kao obitelj, nastojimo kao obitelj kad god možemo, s obzirom da suprug radi jedan posao koji je tako zahtjeva po radu smjenama, ali nastojimo stvarno uvijek obiteljski nekako biti povezani i u molitvi. Kažem, to je nekad i kratka molitva, nije preduga, ali posvistimo da je Bog s nama. Vjerujem da je tu i pjesma isto tako. I zapjevamo, da. Ja često znam, imamo dvije kćerke i često znam kćerkama reći da ovako znaju se nekad one često ovako pomoliti za neke stvari i tako. Onda kažem, zovu se Ana i Katja, supruga se zove Kornelija. I kažem ja Ani i Katji, Isus je jako volio djecu. I onda kad su djeca htjela doći do njega, onda nisu dali djeci da dođu. Nekako onda Isus rekao, pustite djecu da dođu k meni. Njihovo je kraljestvo nebesko. Ja to njima često ponavljam. I onda njima kažem, ja kad Isusa nešto zamolim u svom životu, ja kao odrastao čovjek i tako, kao vaš tata, onda on meni to nekad ispuni. Uzmi obzir pa kao vidjet ćemo ono i tako. A kad vas dvije zamolite nešto Isusa, ma nema šanse, nema teorije, ima da sve ispuni. Ono, zato što on jako voli djecu. Da, da. I to njima tako bude jako drago. Da. I često smo se uvjerili da to nekako rekao bi čisto srce, otvoreno srce, kako Isus po njima donosi blagoslov u naš brak, u našu obitelj, obiteljima s kojima se susrećemo. Nastojamo kad god možemo sretati se s obiteljima, rekao bi kršćanskih svjetonazora, kad god možemo, s obzirom na današnje vrijeme, nije lako organizirati se s drugim obiteljima i nace, odvojiti vrijeme. Zaista imamo nekako nametnuto nam je svima puno obveza. Pa zatim obveze djeca koja imaju, da li su to strani jezici ili treniranje nekog sporta i tako dalje. Uvijek je bitno ono, ne izgubiti se u toj džungli prioriteta i ostaviti dovoljno vremena za Boga i za druženje s drugim ljudima. Lijepo, evo Luka, od srca ti zahvaljujem evo što si došao i što si evo bio s nama, podijelio ovo svoje iskustvo. Evo možda ako imaš možda neku poruku za kraj ili možeš evo jednostavno i pjesma možda poručiti. Pa nekako mi sad dolazi pjesma koju sam isto napisao sam dosta pjesama nekako rekao bi kroz svoje osobno iskustvo koje prolazim godinama. I ima jedna pjesma koju sam napisao prije nekoliko godina. Zove se Čudesno si me stvorio. I evo, to je nekako, ja vidim tu poveznicu s obitelji i sa mojim osobnim životom. Znači, od našeg začeća, pa do one trudnoće dok nas je majka nosila, pa našeg rođenja, cijeli naš život u biti je satkan na Božjem dlanu. I ja stvarno kažem, ono kad čovjek postane spoznan, bez obzira u kojoj sam se okolnosti rodio, ili rodila. Ako postanem vremenom kao odrasla osoba svjestan da me je Bog čudesno stvorio tako kakav jesam, s takvom rukom, s takvom nogom, s takvim nosom, s takvom kosom, baš posebnog i da sam ja jedinstven, da nema takve osobe u mom životu iste kao ja, nema. Da je svaki čovjek unikat, jedinstven, poseban, to je nešto čudesno. I to, ako ja kažem, ja mislim da mi je Bog dao tu milost da sam to spoznao kad sam napisao tu pjesmu, da sam stvarno čudesno stvoren. I to je poruka svim gledateljima Laudato televizije, da smo svi čudesno stvoreni i pozvani na velike stvari u životu, ako je Bog s nama i ako mi odaberemo da budemo na Božoj strani. Pa evo i obitelji naše koje žive obiteljski život od samog evo, začeća, rođenja, ja sam bio, evo, imao sam i tu milost i to smo htjeli zajedno i supruga. Ja bio sam pri porodu u bolnici kad su se rađale naše dvije kćerke. To je nešto posebno, to je jedno iskustvo. Evo, kad evo, ti vidiš ono nekako Bog koji je udahnuo život svakom živom biću, koji nas čudesno stvara svaki dan, svaki dan. Ne samo tada pri mom začeću, nego on mene svaki dan čudesno stvara.
I evo, to bi nekako moja bila poruka. Zahvaljujem na gostovanju emisiji Novo srce. Nadam se opet nekom drugom putu da ćemo se sresti u prostorijama televizije Laudato. I evo, poruka gledateljima, meni osobno, tebi, nekako da smo svi čudesno stvoreni i da nas Bog nikad neće napustiti. Tvojim je dahom duša moja stvorena, na tvojim je rukama majka mene nosila. U tvome je osmijehu trenutak moga rađanja, na krštenju dao si mi pečat Božjeg djeteta. Čudesno si me stvorio, hvala ti, Oče moj. Čudesno si me stvorio, hvala ti, Oče moj. U tvome zagrljaju, nestaju moji strahovi, po tvojoj se ljubavi rađaju moji darovi. Ime si moje zapisao u svoje dlanove. Hvala ti, Oče moj, hvala ti za život moj. Čudesno si me stvorio, hvala ti, Oče moj. Čudesno si me stvorio, hvala ti, Oče moj. Hvala ti lijepa, Luka. Ja mislim da možemo doista evo i zaključiti ovu emisiju upravo ovim usklikom: hvala ti što sam stvoren ili stvorena tako čudesno. Evo, dragi gledatelji, zahvaljujem i vama što ste bili s nama. Želim vam obilje Božjeg blagoslova. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vas čuva, neka vas licem svojim obasija, milostiv neka vam bude. Neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Do sljedeće emisije želim vam mir i dobro.